Od 24 sata borbi, muslimanska vojska je potpuno razbijena i poražena u raštanima sjevernog Mostara i kraj hidroelektrane Mostar, priopćeno je večeras iz Ministarstva obrane Hrvatske Republike Herceg-Bosne. Više od 20 muslimanskih bojovnika je ubijeno. To su, kaže se dalje u priopćenju, bili najelitniji Izetbegovićevi bojovnici koji su obećali da će zauzeti i Mostar i onda produžiti na more. Ubacili su i 3 skupine takozvanih Zukinih specijalaca. Bilo je to međutim preslabo za elitnu postrojbu HVO-a, zapovjednika Mladena Naletivića Tute, priopćavaju iz Ministarstva obrane. Tako je okončana 10-dnevna opća muslimanska ofenziva na mostarskom području, započeta na Vrdima. Ministar obrane Bruno Stojić pohvalio kažnjeničku bojnu i njenog zapovjednika Tutu za izuzetnu hrabrost i umješnost u borbi, kao i brigadu Ranko Boban iz Guda, koja je branila selo Vrde. Na Mostarskoj gradskoj bojišnici danas je također bilo pokušaja muslimanskih prodora koji su odbijeni.